Zamjenik župana Sisačko-moslavačke županije Mihael Jurić je u prostoru sisačkog hotela Panonija nazočio završnoj konferenciji za medije Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije na kojoj je predstavljen EU projekt ERI-Health. Dijelimo zadovoljstvo kao građani Sisačko-moslavačke županije, kao Sisačko-moslavačka županija što naš Zavod za javno zdravstvo konačno će biti u svojim prostorima i jednim kvalitetnim prostorima odakle će moći pružati potpunu skrb svim našim stanovnicima, a koliko je bitan Zavod za javno zdravstvo pokazale su nažalost ove epidemije koje su zahvatile ne samo našu županiju, domovinu, nego i cijeli svijet i kao Sisačko-moslavačka županija ime župana, ime svih stanovnika ćemo se zahvaliti djelatnicima Zavoda za javno zdravstvo koji su u trenucima kada još nismo znali kako nas bolest okružuje, govorim a priori po pitanju koronavirusa, su stavili svoju profesiju na prvo mjesto i spremno su stali, uzimali uzorke i branili su naše građane i njihovo zdravlje i stoga im zahvaljujemo na tome i ukazalo se također i u danima potresa koliko je bitno da imamo spremnost zavoda. Tu se zahvaljujemo i ravnatelju doktoru Brkiću, pa i svim onim drugim nedaćama koji zahvaćaju Sisačko-moslavačku županiju, pa i bedrenica i ptičja gripa i sve ostalo. Zbog toga smo ponosni na uspjehe koje ostvarimo zajedno sa zavodom i na 220.000 eura uloženih u novu zgradu Zavoda za javno zdravstvo. Svima njima želim uspjeh u radu, a svima nama da nas epidemije i nekakve teškoće što više zaobilaze. Zavod za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske i Institut za javno zdravlje Crne Gore proveli su projekt Javno-zdravstvena spremnost za epidemije i vanredne situacije koje prelaze granice država. Ova epidemija zarazne bolesti COVID-19, odnosno pandemije, pokazala je kako zarazna bolest nema granice, kako se brzo širi i koje posljedice mogu biti toga. Mi smo, zahvaljujući ovome projektu koji završavamo sa projektnim partnerima, to je Zavod za javno zdravstvo, Institut za javno zdravstvo iz Banja Luke i Institut za javno zdravlje iz Podgorice, napravili puno toga. Opremili smo se najmodernijom opremom, proveli smo edukacije od liječnika, sanitarnih inženjera, liječnika obiteljske medicine, napravili smo protokole postupanja, krenuli smo izolaciju pojedinih uzročnika iz vektora, ovaj put komaraca, tako da smo se jako dobro pripremili, spremni smo za bilo koje druge javno-zdravstvene izazove, jer vjerujte mi, pandemije iduće se mogu preko noći događati. Cilj projekta je poboljšanje usluga dijagnostike antropozonoza i zaraznih bolesti koje se prenose putem vektora, kao i kontrole vektora, što omogućava projektnim partnerima da pravovremeno otkriju javno-zdravstvene prijetnje. Od opreme je nabavljena zapravo najsuvremenija oprema za molekularnu dijagnostiku. To su prije svega uređaj za ekstrakciju nukleinskih kiselina velikog kapaciteta i PCR uređaj za amplifikaciju nukleinskih kiselina isto tako velikog kapaciteta. Zašto naglašavamo velikog kapaciteta? Zato što postoje i drugčiji uređaj, ali mi smo nabavljali upravo one uređaje koji po svom kapacitetu mogu zadovoljiti potrebe u pandemijskim uvjetima. To ćemo kroz prezentaciju malo jasnije pokazati kroz jasne brojeve. Odnosno mogu samo napomenuti da u godini u kojoj smo imali COVID, a nismo imali opremu, da smo 25.000 uzoraka uzeli u našoj županiji i poslali u Zagrebu suradnu ustanovu na obradu. Kada smo nabavili opremu, 26.000 uzoraka smo sami obradili u našoj županiji. To jasno govori da smo time postali dostupni stanovnicima županije, svima A druga stvar da smo poboljšali kvalitetu, jer znate kako je bilo u danima kada je COVID bio sa velikim brojevima dnevnim oboljelih? Bio je veliki pritisak, svi su se testirali, bolesni ljudi, zdravi ljudi, ljudi koji putuju, ljudi koji se vraćaju na posao. Bio je ogroman pritisak i ljudi jednostavno nisu mogli doći do svog nalaza. Ako je nalaz možda zapeo negdje u Zagrebu iz bilo kojih administrativnih razloga, a mi ovdje u svojoj županiji smo bili dostupni, ljudi su nas nazvali, pokucali na naša vrata i riješili svoj problem. Evo, to je najkraće, a dalje ćemo još malo u prezentaciji. Spomenimo kako je ukupna vrijednost projekta nešto malo manje od 1 milijun eura.